Na području grada Splita žive pripadnici različitih nacionalnih manjina koji na svoj način obogaćuju društveni, kulturni i gospodarski život grada. Povodom Dana Europe u sklopu programa Sudam je u petak navečer je na Splitskoj rivi održan koncert splitskih kulturno-umjetničkih društava nacionalnih manjina pod nazivom Dom je tamo gdje je pjesma. U organizaciji grada Splita manifestacija se tradicionalno održava već četvrtu godinu za redom. Mađarsku nacionalnu manjinu predstavili su Novi mađarski kulturni centar i Splitsko-dalmatinska udruga Demokratske zajednice Mađara Hrvatske. Mi već postojimo 20 godina, ove godine u 9. mjesec ćemo slaviti 20 godišnjicu postojanja. Ima nas oko 25 zajedno, ima nas nekoliko starijih, a ostalo je prosjek godina 32 recimo. U okviru udruge imamo tri sekcije, odnosno imamo više, ali ove s kojima nastupamo je pjevačka, plesna. I imamo sekciju djece, Bobita se zove, što je recimo naški kao Bubamara. Jezik je težak i na ovaj način želimo ga približiti Splitu, Dalmaciji, s obzirom da stvarno u Splitsko-dalmatinskoj županiji ima dosta Mađara. Srpsku nacionalnu manjinu predstavio je ženski zbor Srpskog kulturnog društva Prosvjeta. Imamo oko 25 članica, imali smo dosta javnih nastupa, odlazimo svake godine, znači nastupamo na ovim zajedničkim manifestacijama, Dom je tamo gdje je pjesma. Slovensku nacionalnu manjinu mješoviti pjevački zbor Slovenskog kulturnog društva Triglav. To je jedna skupina Slovenaca, ali također postoje i članovi iz Splita. Djelujemo već 19 godina. Ovdje su se mijenjale generacije i pomlaci i tako, već dugo smo tu. Nastupamo u Sloveniji, Italiji, Njemačkoj i evo sada i prvi put u Splitu. Bošnjačku nacionalnu manjinu predstavio je pjevački zbor Sevdah kulturnog društva Bošnjaka Preporod. Pjevam, ali naročito volim sevdalinke jer one odražavaju ljubav, sreću, zadovoljstvo i tugu. Makedonsku nacionalnu manjinu predstavio je pjevački zbor Makedonskog kulturnog društva Makedonija. Društvo naše je od 1991. U zboru imamo 28 člana, a folklor isto imamo, imamo 20 članova, muška i ženska kombinacija. Tako da zbor već 10 godina ove godine kako radimo, a folklor 7 godine pune. Priredbi je nazočio i gradonačelnik Splita Ivo Baldazar, koji je prigodnim riječima pozdravio sve prisutne, a posebno izvođače. Ovo vam je zaista bogatstvo grada, u pravom smislu bogatstvo grada, bogatstvo države, bogatstvo svih nas skupa, nisu nacionalne manjine, već sam više puta rekao i to malo čak i smeta. To su naši sugrađani drugoga, drugčijega ili drugoga, ne drugčijega, nego drugoga porijekla, ali to su, mi smo tu svi skupa zajedno i ovo je zaista prekrasno. Na kojem jeziku razmišljate? Dalmatinskom. da, precizan odgovor na dalmatinskom, to znači mješavinu svega i svačega. Materinjeg jezika, usvojenoga jezika Dalmacije, Splita i to je, ja to znam inače, zato što sam više puta s njima razgovara, premda mislim da većina govori čisti dalmatinski. Članovi udruga svojih tradicija prisjetili su se pjesmom i plesom, ali i odjećom koju su nosili. Ovo je nešto što je univerzalno. Recimo, to su dve suknje, jel? Bijela, pa gore crveno, ali sad na ovu bijelu suknju, jednu i drugu, mogu doći u bojama. To nam je sljedeća faza kad se malo obogatimo, jer najprije smo bili bez ovih traversica i prsluka, pa onda svake godine izmislimo nešto, još dodajemo. Do godine ćemo možda biti u tim, kaže se, nad suknje. Imamo te crne suknje, to je dio narodne srpske nošnje, su takve suknje, iako mogli ste vidjeti u srpskim nošnjama je to više vezeno. Mi smo to nekako prilagodili ovom kraju. Ovaj pojas koji imamo, to je upravo srpski pojas i ja sam to išla u Beograd, tražila sam ovaj materijal za taj pojas i mogu se pohvaliti da same šivamo ovu odoru. Evo nedavno, sad smo prvi put nastupili u ovim košuljama, nedavno smo, znači, same smo te trake šivali.
Među Splićanima je vladalo veliko zanimanje za nastupom KUD-ova, pa su brojni posjetitelji uživali u pjesmama i plesovima. Da, sviđa mi se, jer je prošle godine to počelo i ove godine i neka nastavi dalje. Odlično, lipo, ne može ljepše biti. Raspoloženje je veliko, drugarstvo veliko, lipe ove naše nacionalne manjine. Udruge su se složile u jednome, kako im međusobno druženje mnogo znači. Mi se sastajemo dva puta tjedno, gdje se ne družimo. Nije to uvijek samo ples, pjesma, nego čuvamo sve običaje koji su vezani za Mađarsku kao domovinu udruge. Naše zbore pjevaju i Hrvatice, i Bosanke, i Makedonke i nije uopće toliko važan taj, važan je onako kako se čovjek osjeća i važno je to naše druženje. I mislim da smo jako prepoznatljivi po toj multinacionalnosti. I drago nam je kako su nas Splićani primili i mislim ova manifestacija mimo svih manjina je jako bitna. Tačno da se vidi kako ljudi žive i kako su primljeni u gradu Splitu i Dalmaciji. Üdvözlöm összes magyarságot a Split-Dalmát megyébe. Szeretem üdvözölni mindenkinek, aki néz a televízió kanál 5. Pozdravljam televízió kanál 5.